Pozdrav društvo, ja sam Ivica Penić, trener poslovnih vještina i autor knjige Startup Checklista. Trenutno vam se javljam ovdje iz Newman's Business Acceleratora u Skoplju u Makedoniji i želim vas pozdraviti i pozvati vas na moju radionicu Online Marketing ili Growth Hacking koja će se održati 28.4. u Banja Luci na Ekonomskom fakultetu. Više informacija možete vidjeti na landing stranici ili na samom eventu, a link ću vam staviti ispod ovoga videa. Ova radionica se sastoji od 4 dijela. Prvi dio nešto se zove lead generation system, dakle kako iskoristiti društvene mreže da bi pronašli kvalificirane korisnike za svoj biznis ili za biznis vaših klijenata. Dakle, one korisnike koji trebaju, žele, znaju koristiti i mogu si priuštiti ono što vi prodajete. Onda ćemo govoriti o lead capture sistemu, dakle o tome kako te korisnike izvući sa društvenih mreža i dovesti na svoje stranice i tamo uhvatiti da li njihov kod, odnosno piksel, ili njihove privatne informacije kako bi kasnije ponovo informirali o našim proizvodima i uslugama. Nakon toga dolazimo do pixel capture system, dakle jedan set piksela, odnosno kodova, koji dobijemo sa Facebooka kako bi mogli pratiti i ponovo informirati svoje korisnike. I na kraju lead communication system, odnosno sistem koji će nam omogućiti da automatski komuniciramo vrijednost prema svojim korisnicima i na taj način stvorimo odnos s njima, odnos baziran na povjerenju i sebe pretvorimo u nekav autoritet, odnosno u osobu koja najbolje na kraju krajeva zna kako naš proizvod ili usluga može pomoći baš našim korisnicima. Evo, toliko od mene za danas, pokušat ću se javiti što češće na svom putu. Ukoliko imate neka pitanja na koje bi ja mogao dati odgovor, a vezana su uz radionicu ili uz sami online marketing, postavite i svakako ću pokušati odgovoriti, a one koji postave pitanja ćemo i nagraditi. Hvala vam lijepo, vidimo se u Banja Luci 28.4. na Ekonomskom fakultetu.